Pa dakle, ispada da smo mi angažirali statiste koji tamo prosvjeduju za novac, to su smiješne teze, dakle, ljudi su jako nezadovoljni i ono što je zapravo nepovoljno za samog premijera, svakim satom se sve više traktora, sve više poljoprivrednika, seljaka, svinjogojaca pridružuje prosvjedu i oni se toga boje i nastoje sada prosvjed prikazati političkim zato što smo mi kao političke stranke dali potporu. Neka da premijer potporu seljacima i njihovim zahtjevima, oni traže da mogu ubijati svoje zdrave svinje, da ti meso mogu trgovati. Imamo situaciju dakle da je ljudima bila zabranjena i svinjokolja i trgovina i onda se pojave slučajevi svinjske kuge i ljudima se dogodi silna šteta na njihovim farmama. Dakle, sasvim je jasno da nezadovoljstvo na terenu buja i da bi upravo ova pobuna u Slavoniji, ovaj veliki seljački ustanak koji se dogodio, mogao koštati premijera Plenkovića. Oni su toga svjesni, sjetite se da je on cijelo vrijeme govorio da za vrijeme njegove vlade nije bilo velikih socijalnih nemira, osim onog velikog prosvjeda protiv COVID potvrda, a sada uoči izbora, možda nadomak izbora, mi ne znamo kad ih oni planiraju, možda ih planiraju u drugom mjesecu, dogodila se velika pobuna slavonskih seljaka. I ono što vidim, cjelokupna Hrvatska, cijela Hrvatska je uz seljake koji su ustali u obranu hrvatskog sela, u obranu svoje egzistencije, u obranu svog načina života.